Aktualna najnovija blamaža Plenkovićeva vlade oko slučaja Agencije za lijekove. Agencije na koju upozoravamo od 10. mjeseca prošle godine, gdje smo ovdje prije 7 mjeseci lobirali i evropskog povjerenika koji je bio i u posjeti SDP-u i u posjeti Hrvatskoj. Vlada je, nažalost, taj cijeli proces dočekala spremna kao obično, pa su se tako za samu prijavu za agenciju spremali čak punih 20 dana prije, dok su mnoge zemlje, poput primjerice Švedske, imali svog ministra bez portfelja zaduženog za privlačenje agencije za lijekove, dok su mnoge druge zemlje pripremale i lobirale upravo da privuku agenciju za lijekove, a podsjetit ću vas da Hrvatska je jedina zemlja koja nema niti jednu evropsku agenciju, a punopravna je članica Evropske unije. Dakle, to je nešto što nam pripada, to je nešto što nam pripada s pravom. Agencija za lijekove mogla je zaposliti 1000 ljudi na prosječnim plaćama do 10.000 eura, to je mogao biti veliki impakt na hrvatsko gospodarstvo, regionalno središte i europsko središte farmaceutske industrije i to je Hrvatskoj moglo dati novi zamah. No, dok su ostali ministri, poput primjerice švedskih, finskih i drugih, kampirali u Londonu, ministri financija, naš ministar financija, dakle Todorićev direktor u Agrokoru, je kampirao na Wimbledonu. I danas smo u situaciji u kojoj su opet propustili priliku za Hrvatsku, jer su ono što smo svih ovih mjeseci, godina znali i na što smo upozoravali, dakle koliko je premijer hrabar, pokazuje i govori to što je pristao na povlačenje kandidature za agenciju, i dok ga u Briselu tretiraju kao potrčka, u Zagrebu glumi velikog vođu, a nije riješio niti jedan jedini problem. Agrokor, INA, HEP, granica sa Slovenijom, to su i dalje otvorena pitanja.